Fredrik Backman. Svakog jutra put do kuće sve je duži. Ima jedna bolnička soba na kraju jednog života, a u njoj je netko nasred poda podignuo zeleni šator. U njemu se budi jedan čovjek, sav zadihan i uplašen, i ne zna gdje se nalazi. Kraj njega sjedi jedan mlađi čovjek i šapuće: Ne boj se. Zar ovo nije najbolje životno razdoblje? Razmišlja jedan starac promatrajući svog unuka. Taj dječak je taman dovoljno velik da razumije kako svijet funkcionira, ali je i dalje dovoljno mlad da odbija to prihvatiti. Stopala dječaka po imenu Noa ne dotiču zemlju, dok mlatara nogama s ruba klupe. Ali mu glava doseže do svemira, jer nije živio dovoljno dugo da bi dopustio da mu netko zarobi misli na zemlji. Njegov djed sjedi kraj njega i strašno star. Naravno, toliko star da su ljudi već digli ruke od njega i više mu ne prigovaraju da se već jednom počne ponašati kao odrasla osoba. Toliko je star da je za njega prekasno da odraste. Nije ni to doba baš toliko loše. Klupa se nalazi na rubu trga. Još snen, Noa trepće u pravcu sunca koje izlazi s druge strane. Ne želi djedu priznati da ne zna gdje se nalaze, jer tako je oduvijek izgledala njihova igra. Noa zažmiri, a djed ga odvede negdje gdje nikad nisu bili. Ponekad dječak mora zažmiriti čvrsto, dok djed i on 4 puta presjedaju s autobusa na autobus u gradu, a ponekad ga djed samo odvede u šumu iza kuće kraj jezera. Ponekad krenu čamcem, često toliko daleko da Noa zaspi, a kada odmaknu dovoljno daleko, djed šapne: Otvori oči. A Noa onda dobije kartu i kompas i zadatak da izračuna kako da se vrate. Djed zna da će on uvijek uspjeti u tome, jer u djedovom životu prisutno je nepokolebljivo povjerenje kad su u pitanju to dvoje: matematika i njegov unuk. Kada je djed bio mlad, jedna grupa žena i muškaraca izračunala je kako da 3 osobe odlete na mjesec, a matematika im je pomogla ne samo da odu tamo, nego da se i vrate kući. Ali ovo mjesto nema koordinata. Odavde nema puteva. Nijedna karta ne vodi ovamo. Noa se sjeća da ga je djed danas zamolio da zažmiri. Sjeća se da su se iskrali iz djedove kuće i zna da ga je djed odveo do jezera, jer dječak poznaje svaki zvuk i pjesmu jezera, bilo da su mu oči otvorene ili ne. Sjeća se vlažnih dasaka pod nogama kada su zakoračili u čamac i ničega više poslije toga. Ne zna kako su djed i on dospjeli ovamo, na klupu smještenu na rubu okruglog trga. Mjesto mu je strano, ali je sve u njemu poznato, kao da je netko ukrao sve stvari s kojima je odrastao i smjestio ih u pogrešnu kuću. Nešto dalje nalazi se stol, identičan onome u djedovoj radnoj sobi, s kalkulatorom i papirom na kvadratiće za pisanje bilježaka. Djed tiho zviždi neku tužnu melodiju, pa nakratko stane i prošapće: Trg se noćas ponovo smanjio. Zatim ponovno zviždi. Kad ga dječak upitno pogleda, djed izgleda iznenađeno, kao da je tek tada shvatio da je riječi izgovorio naglas. Oprosti, Noa, zaboravio sam da se misli ovdje čuju. Djed ga uvijek zove Noa, jer mu se unukovo ime sviđa dvostruko više od imena svih drugih ljudi. Stavlja ruku preko dječakove kose, ali je ne razbarašuje. Samo pušta da mu prsti počivaju na njoj. Nemaš se čega bojati, Noa.
Ispod klupe cvjetaju zumbuli i milijun ručica se pruža sa stabljika kako bi zagrlile sunčeve zrake. Dječak prepoznaje cvjetove. Pripadaju baki i mirišu na Božić. Za drugu djecu isto značenje možda imaju kolačići s džumbirom i kuhano vino, ali ako ste nekad imali baku koja je voljela sve što raste, onda vam je Božić uvijek mirisao na zumbule. Između cvjetova presijavaju se stakalca i ključevi, kao da ih je neko čuvao u velikoj posudi pa se zatim spotaknuo i ispustio je. Otkud svi ti ključevi? Pita dječak. Kakvi ključevi? Pita djed. Starčeve oči sada su neobično sjajne i on se ogorčeno kucka po slijepočnicama. Dječak zausti da nešto kaže, ali odustaje nakon što je to primijetio. Umjesto toga šutke sjedi i radi ono što ga je djed učio u slučaju da se izgubi. Promatra okolinu, traži orijentire i znakove. Klupa je okružena drvećem jer djed voli drveće, zato što drveće boli briga što ljudi misle. Siluete ptica uzlijeću s njih, šire se po nebeskom svodu, oslanjaju se na vjetrove pune povjerenja. Preko trga korača jedan zmaj, zelen i pospan, a u uglu leži pingvin s otiscima ručica boje čokolade na trbuščiću i spava. Kraj njega sjedi paperijasta sova sa samo jednim okom. Noa prepoznaje i njih, jer su nekad bili njegovi. Djed mu je poklonio zmaja dok je još bio novorođenče, na što je baka rekla da nije prikladno davati novorođenčadi zmajeve kao plišane igračke, a djed je odgovorio da ni ne želi prikladnog unuka. Oni hodaju po trgu oko ljudi, ali su mutni. I kad se dječak pokuša usredotočiti na njihove oblike, projure mu pred očima kao svjetlo kroz venecijanere. Jedan od njih se podiže i maše djedu. Djed uzvraća mahanjem trudeći se da djeluje sigurno u sebe. Tko je to? Pita dječak. To je, ne sjećam se, no, davno je to bilo, čini mi se. I tako utihne, oklijevajući, pa traži nešto po džepovima. Danas mi nisi dao kartu i kompas, kao ni nešto čime bih mogao računati. Pa ne znam kako da pronađem put do kuće. Šapuće Noa. Bojim se da nam te stvari ovdje ne mogu pomoći, no. A gdje smo, djede? Tada djed brizne u plač, tiho i bez suza, kako unuk ne bi primijetio. Komplicirano je to objasniti, no. To je jako komplicirano objasniti. Djevojka stoji ispred njega i miriše zumbule. Kao da nikada i nije bila nigdje drugdje. Kosa joj je stara, ali je vjetar u njoj nov. I on se i dalje sjeća kako je izgledalo zaljubiti se. To je posljednja uspomena koja će ga izdati. Kad se zaljubio u nju, kao da mu je postalo tijesno u vlastitoj koži. Zbog toga je plesao. Imali smo premalo vremena, Kaže on. Ona odmahuje glavom. Dana nam je vječnost, djeca i unuci. Dobio sam te samo na tren. Kaže on. Ona se na to nasmije. A dobio si me za cijeli život, moj život. Nije bilo dovoljno. Ona mu ljubi zglob na ruci, brada joj počiva na njegovim prstima. Nije. Polako hodaju putem za koji mu se čini da je već njime kročio, ali se ne sjeća kuda vodi. Rukom čvrsto drži njenu i ponovo im je 16 godina. Nema drhtavih prstiju ni čežnje u srcu. Njemu nešto u grudima govori da bi mogao trčati do horizonta. Ali onda prođe samo trenutak, a njega pluća više ne slušaju. Ona
strpljivo zastaje, čeka pod bremenom njegove ruke i sada je i ona stara. Kao dan prije nego što ga je napustila. On je šapuće uz očne kapke. Ne znam kako da objasnim, Noji. Ja znam. Kaže ona, a dah je treperi uz njegovo grlo. Koliko je samo narastao. Volio bi da ga možeš vidjeti. I mogu? Nedostaješ mi, najdraža moja. I dalje sam kraj tebe, ljubljena moja svađalice. Ali sada samo u mojim sjećanjima. Samo ovdje. Nema veze. To mi je onako oduvijek bio najdraži dio tebe. Izmjerio sam trg. Noćas se ponovo smanjio. Znam. Zatim ubriše čelo mekanom maramicom, a na tkanini rastu crveni kružići, pa ga opominje. Krvariš. Moraš paziti kad ulaziš u čamac. On sklapa oči. Što da kažem, Noji? Kako da mu objasnim da ću ga napustiti prije no što umrem? Ona mu sklapa šake oko brade i ljubi ga. Ljubljeni moj mužu, najdraži Mrgude, objasnit ćeš to našem unuku onako kako si mu uvijek sve objašnjavao. Kao da je pametniji od tebe. On je drži sasvim u sebe. Zna da će uskoro kiša. Noa vidi da se djed postidio nakon što mu je rekao da je komplicirano za objasniti, jer mu djed to nikada ne govori. Svi ostali odrasli to govore stalno, no in tata čak svaki dan, ali djed nikada. Nisam mislio reći da će to tebi biti teško razumjeti, Nana. Hoću reći da je meni teško razumjeti. Ispričava se starac. Krvariš! Vrisne dječak. Djedovi prsti krenu k čelu. Usamljena kap krvi njiše se na rubu duboke bore na koži tik iznad obrve, leži tamo i bori se s gravitacijom skrivenom iza starosti tijela. Naposljetku pada na djedovu košulju, a odmah za njom padaju još dvije, baš kao kad djeca skaču u more smola, pa se prvo jedno mora odvažiti da bi ga ostala slijedila. Da, tako je. Mora da sam pao. Premeće djed po glavi, kao da je i to samo misao. Ali ovdje nema nečujnih misli. Dječakove oči se šire. Čekaj, pa ti si pao u čamcu. Sad se sjećam. Eto, tako si se udario, a ja sam pozvao tatu. Tatu? Ponavlja djed. Da, ne boj se, djede. Tata će uskoro doći po nas. Uvjerova Noa djeda i tapše ga po podlaktici. Umirujuće mu miluje mišiće s umijećem koje nadilazi ono što bi dječak njegovih godina trebao znati. Djedove zjenice uznemireno podrhtavaju, pa dječak odlučno nastavlja. Sjećaš li se što si uvijek govorio kada smo išli na otok? Kad smo pecali i podizali šator. Sasvim je u redu i ako se malo uplašiš, govorio si. Jer ako se upješkiš, to će držati i medvjede dalje od nas. Djed upadljivo trepće kao da je Noa izgubio jasne konture, ali zatim nekoliko puta klima glavom, oštrijeg pogleda. Da, istina. Tako sam ti rekao, Noa. Jel da sam ti tako rekao? Kada smo pecali. O, dragi moj Noa, koliko si porastao. Nevjerojatno si porastao. Kako ti ide u školi? Noa je primirio glas, pokušavajući prigušiti drhtaje glasnica dok mu u srcu lupa uzbuna. Dobro mi ide. Najbolji sam u razredu iz matematike. No ništa se ti ne brini, djede. Tata uskoro dolazi po nas. Djedova ruka počiva na dječakovu rameno. To je dobro, Noa. To je dobro.
Matematika će te uvijek vratiti kući. Dječak je sada prestrašen, ali zna da ne bi trebao to pokazati djedu. Pa viče: 3,141. 592, odmah odgovara djed. 653. Govori dječak. 589. Smije se djed. To je još jedna od omiljenih djedovih igara. Izgovaranje decimala broja pi, matematičke konstante koja predstavlja formulu za izračunavanje veličine kruga. Djed obožava čaroliju u svemu tome. Te ključeve sastavljene od brojeva koji otključavaju tajne i otvaraju čitav svemir pred nama. On u glavi ima više od 200 decimala, dok je dječakov rekord polovica toga. Djed uvijek govori da će ih godine dovesti do toga da se susretnu na sredini, kada se dječakove misli budu proširile, a djedove suzile. 7. Kaže dječak. 9. Šapuće djed. Dječak grli njegov smežurani dlan i djed tada primjećuje da se uplašio. Pa govori: Jesam li ti pričao o onome kad sam bio kod liječnika, Noa? Rekao sam mu: doktore, slomio sam ruku na 2 mjesta. A doktor je odgovorio: onda vam savjetujem da više ne idete na ta mjesta. Dječak žmirka. Sve postaje mutnije. Već si mi to pričao, djede. To ti je omiljeni vic. O, Posramljeno šapuće djed. Trg predstavlja savršen krug. Vjetar trese vrhove drveća. Lišće se kreće u 100 tonova zelenila. Djed je oduvijek volio to doba godine. Topli vjetrovi provlače se kroz ruke zumbula, a kapljice krvi suše mu se na čelu. Noa stavlja prste tu i pita: Gdje smo mi to, djede? Zašto su na ovom trgu moje stare igračke? Šta se dogodilo kad si pao u čamcu? Tada se djedu suza odvojiše od trepavica. mi smo u mom mozgu, Noa. A noćas je opet manji nego prije. Ted i njegov otac stoje u vrtu. Miriše na zumbule. Kako ti ide u školi? Pita otac strogo. Uvijek ga to pita, a Ted nikada ne uspijeva odgovoriti kako treba. Otac voli brojke, a dječak voli slova. To su različiti jezici. Dobio sam 5 za sastavak. Kaže dječak. A matematika? Kako ti ide matematika? Ako se izgubiš u šumi, kako će te riječi vratiti kući? Gunđa otac. Dječak ne odgovara. On ne razumije brojeve. Ili možda brojevi ne razumiju njega. To ga je uvijek razdvajalo od oca. Otac, još mlad čovjek, saginje se i počinje plijeviti korov u jednoj gredici. Kad se ponovo pridigao, već se smrklo, iako bi se mogao zakleti da je prošao samo tren. 3,141. Mrmlja, ali glas mu više ne zvuči kao njegov. Tata, Izgovara sinovljev glas, ali sada drugačije, dublje. 3,141. To je tvoja omiljena igra. Grmi otac, nije. mirno odgovara sin. To je bila tvoja... Pokušava otac, ali je vjetar iznevjerio riječi. Krvariš, tata. Kaže dječak. Otac nekoliko puta trepne u njegovom pravcu, ali zatim odmahne glavom i prenaglašeno se nasmije grohotom. Pa to je samo grebotina. Jesam li ti pričao onome kad sam bio kod liječnika? Rekao sam mu: doktore, slomio sam Zašutio je. Krvariš, tata. Strpljivo ponavlja dječak. Rekao sam: slomio sam ruku. Ili čekaj, ne, rekao sam: ne mogu se sjetiti. To mi je omiljeni vic, Tede.
To mi je omiljeni vic. Prestani me vući do vraga, pa mogu valjda ispričati svoj omiljeni vic. Dječak ga uzima za ruke pažljivo, ali one su sada male, a dječakove su kao lopate u usporedbi s njima. Čije su to šake? Dahće starac, Moje su. odgovara Ted. Otac vrti glavom, krv mu curi iz čela, pogled mu postaje gnjevan. Gdje je moj dječak? Gdje je moj mali dječak? Odgovori mi. Sjedni malo, tata. Moli ga Ted. Očeve zjenice love suton oko vrhova drveća. On pokušava kriknuti, ali ne sjeća se kako. Grlo mu sada dozvoljava samo šištanje. Kako ti ide u školi, Tede? Kako ti ide matematika? Matematika će te uvijek odvesti do kuće. Sad moraš sjesti, tata. Krvariš. Moli ga sin. On sad ima bradu i pod očevim dlanom se čuje šuštanje i kada dodirne dječakov obraz. Što se dogodilo? Šapuće otac. Pao si u čamcu. A govorio sam ti da ne smiješ u čamac, tata. Opasno je. Naročito kada vodiš sa sobom. Otac je razrogačio oči. Uspućeno ga prekida. Tede, jesi li to ti? Promijenio si se. Kako ti ide u školi? Ted polako diše i govori razgovjetno. Ja više ne idem u školu, tata. Sada sam odrastao. Kako ti je prošao sastavak? Sjedi, tata. Molim te. Sjedi. Izgledaš mi uplašeno, Tede. Zašto se bojiš? Nije ništa strašno, tata. Samo sam se, ti ne smiješ u čamac. Rekao sam ti već 1000 puta. Više nisu u vrtu. Sada stoje u nekoj sobi bez mirisa s bijelim zidovima. Otac mu spušta ruku na bradati obraz. Ne boj se, Tede. Sjećaš li se kako sam te učio pecati? Kada smo spavali u šatoru na otoku, a ti si došao spavati u moju vreću za spavanje, zato što si imao noćne more i upiškio si se u svojoj. Sjećaš li se što sam ti tada rekao? Da je dobro upiškiti se, jer će to držati medvjede dalje od nas. Sasvim je u redu ako se malo uplašiš. Kada je otac sjeo, osjetio je pod sobom meki krevet koji je tek namjestio netko tko u njemu neće spavati. Ovo nije njegova soba. Ted sjedi kraj njega i starac zaranja nos u sinovljevu kosu. Sjećaš li se, Tede, šatora na otoku? Nisi sa mnom spavao u šatoru, tata. Tamo ste bili ti i Noa. Šapuća sin. Otac podiže glavu i zuri u njega. Ko je Noa? Ted ga nježno potapše po obrazu. Noa, tata. Moj sin. Spavao si u šatoru s Noom. Ja ne volim pecanje. Ma voliš, ja sam te naučio. Zar te nisam naučio? Nikada nisi imao vremena da me naučiš, tata. Stalno si radio. Ali naučio si Novu. Njega si naučio sve. On voli matematiku, baš kao i ti. Očevi prsti pipaju po krevetu. On traži nešto u svojim džepovima, sve usplahirenije. Kada je primijetio da njegov dječak ima suze u očima, pogled mu skreće prema uglu prostorije, stišće šake sve dok mu zglavci ne pobjele kako ne bi više drhtale, pa ljutito mrnja. A škola, Tede? Reci mi, kako ti ide u školi? Jedan dječak i njegov djed sjede na klupi u djedinu mozgu. Ovo je stvarno sjajan mozak, djede. Kaže Noa ohrabrujuće, pošto je baka uvijek govorila da je djedu, kada zašuti,
potrebno samo dati bilo kakav kompliment kako bi se ponovo pokrenuo. Lijepo je od tebe što to kažeš. Odvraća djed s osmijehom i briše oči nadlanicom. Iako je pomalo zbrkan. Ceri se dječak. Ovdje je dugo padala kiša kad je umrla tvoja baka. Poslije toga više ništa nije bilo kako treba. Noa je primijetio da se zemlja ispod klupe pretvorila u blato, ali su krhotine stakla i ključevi i dalje bili tu. S druge strane trga nalazi se jezero. Valovi lutaju po njemu amo tamo, kao sjećanja na čamce koji su već prošli. Noa gotovo da može vidjeti zeleni šator tamo daleko na otoku, sjeća se magle koja je grlila drveće nježno kao hladan pokrivač u zoru kada se probude. Kad se bojao zaspati, djed je uzeo konopac, vezao bi jedan kraj sebi oko ruke, a drugi oko dječakove. Objasnio da ako Noa bude imao noćne more, treba samo povući konopac, a djed će se probuditi i odmah ga dovući na sigurno. Kao čamac na molu. I djed bi održao to obećanje. Svaki put. Noa mlatara nogama s ruba klupe, zmaj je zaspao nasred trga, kraj fontane. Na horizontu s druge strane jezera uzdiže se grupica visokih zgrada među ostacima drugih građevina koje izgledaju kao da su se nedavno obrušile. Posljednje koje se i dalje drže prekrivene su trepćućim neunskim žaruljama uzduž i poprijeko po cijeloj fasadi. Kao da ih je tamo prilijepio netko kome se možda jako žurilo ili mu se baš silno išlo na zahod. Treptale su kroz maglu prema određenom obrascu, vidio je Noa, i stvarale riječi važno. Treptalo je na jednoj od zgrada. Sjeti se. Na jednoj drugoj. Ali na najvišoj, onoj koja stoji najbliže obali, piše Noine slike. Kakve su to zgrade, djede? To je arhiva. Tamo se čuva sve. Sve najvažnije. Kao na primjer što? Sve što smo radili. Sve fotografije i snimci i svi tvoji najnepotrebniji pokloni. Djed se nasmijao. I Noa isto. Uvijek daju jedan drugome nepotrebne poklone. Prošlog Božića djed je poklonio Noji plastičnu vrećicu ispunjenu zrakom, a Noa je djedu darovao jednu sandalu. Kada je djedu bio rođendan, Noa mu je poklonio komadić čokolade koju je već pojeo. Taj poklon je djedu bio najdraži. To je velika zgrada. I onaj je komad čokolade bio velik. Zašto me tako čvrsto držaš za ruku, djede? Oprosti, Noa. Oprosti. Tlo na trgu oko fontane bilo je prekriveno tvrdim kamenim pločama. Netko je svuda po njima bijelom kredom ispisao napredne matematičke proračune, ali su magloviti ljudi sada užurbano koračali gore dolje po njima i džonovima cipela brisali jedan po jedan broj, sve dok nisu preostale samo raštrkane crtice duboko urezane u kamen. Fosili jednadžbi. Zmaj je kihnuo u snu, a iz nosnica mu je izletjelo 1.000.000 papirnatih papirića s rukom pisanim porukama i rasipalo se po trgu. 1000 vila iz jedne knjige bajki koju je baka nekada čitala Noji pleše oko fontane i pokušava ih pohvatati. Što piše na tim papirićima? Pita dječak. To su sve moje ideje. Odgovara djed. Vjetar ih odnosi. Već dugo je tako. Dječak klima glavom i prstima čvrsto steže djedove. Tvoj mozak se razbolio. Ko je to rekao? Tata. Djed uzdiše kroz nos, klima glavom. U stvari ne znamo. Tako malo znamo o tome kako mozgovi funkcioniraju. On je sad kao zvijezda koja se gasi. Sjećaš li se što sam te učio o tome? Ako se zvijezda ugasi, prođe mnogo vremena prije nego što to saznamo. Točno onoliko koliko je posljednjoj zrak i svjetlosti s njoj potrebno da stignu do zemlje.
Djedova brada je zadrhtala. Često je podsjećao Novu da je svemir star preko 13 milijardi godina, na što je baka obično mrmljala: A svejedno ti se toliko žuri promatrati ga da nikad nemaš vremena staviti posuđe na pranje. onaj kome se žuri u životu brzo će dočekati da ostane bez nečega. Ponekad bi šapnula Noji, a on nije razumio što je time htjela reći sve do dana njene sahrane. Djed je prekrižio šake da bi ih umirio. Kada se mozak ugasi, prođe mnogo vremena prije nego što to tijelo sazna. Čovjekovo tijelo ima fenomenalan radni moral. Ono je pravo matematičko remek djelo i nastavit će raditi sve do posljednjeg svjetla. Naš mozak je najbeskrajnija jednadžba, a kada je čovječanstvo bude riješilo, postaće moćnije nego kad smo hodali po mjesecu. U svemiru nema veće tajne od čovjeka. Sjećaš li se što sam ti rekao o neuspjehu? Čovjek je doživio neuspjeh samo onda kada ne pokuša još jednom. Upravo tako, Noa. Upravo tako. Velike misli nije moguće zauzdati. Noa sklapa oči, zaustavlja suze u njihovim kanalima, prisiljava ih da se stisnu ispod kapaka. Na trgu počinje padati snijeg. Isto onako kao što sasvim mala djeca plaču. Prvo kao da je upitno hoće li uopće početi plakati, a ubrzo kao da nikada neće prestati. Teške bijele pahulje prekrile su sve djedove ideje. Pričaj o školi, Noa. Moli starac. Uvijek želi znati o školi, ali ne kao drugi odrasli koje zanima da li se Noa ponaša pristojno. Djed želi znati ponaša li se škola pristojno, a to skoro nikada nije slučaj. Učiteljica nas je tjerala da napišemo priču o tome što želimo biti kad odrastemo. Rekao je Noa. I što si ti napisao? Napisao sam da bih za sad želio biti mali. To je jako dobar odgovor. Zar ne? Radije bih bio star nego odrastao. Svi odrasli su ljuti, a samo se djeca i starci smiju. Jesi li to napisao? Da, Što ti je rekla učiteljica? rekla mi je da nisam razumio zadatak. A što si joj ti rekao? Rekao sam da ona nije razumjela odgovor. Volim te. Izustio je djed zatvorenih očiju. Ponovno krvariš. Rekao je Noa držeći mu ruku na podlaktici. Djed je obrisao čelo izblijedjelom maramicom. Potražio je nešto u džepovima, a zatim se zagledao u dječakove cipele. I to kako lebde 10 centimetara iznad asfalta s neposlušnim sjenama ispod sebe. Kada tvoja stopala budu dodirivala zemlju, ja ću biti u svemiru, dragi Noa. Dječak se usredotoči na to da diše istom brzinom kao djed. To je još jedna od njihovih igara. Jesmo li ovdje da bismo naučili kako da se rastanemo, djede? Upitao je konačno. Starac se počešao po bradi, pa dugo razmišljao. Da, Noa, bojim se da je tako. Mislim da su rastanci teški. Priznao je dječak. Djed je klimnuo glavom i blago ga potapšao po obrazu, iako su mu vrhovi prstiju bili grubi kao suha brušena koža. To si naslijedio od bake. Noa se prisjeća. Kada je tata navečer dolazio po njega kod bake i djeda, nije smio ništa reći na rastanku. A sad šuti, Noa, da se nisi usudio nešto bi reći. Kad odlaziš od mene, ja ostarim. Svaka bora na mom licu jedan je rastanak s tobom. Obično se žalila. I tako bi joj umjesto toga zapjevao, a ona bi se nasmijala. Učila ga je čitati i peći božićne kolačiće i ulijevati kavu tako da ništa ne prolije. A kad su se njoj ruke počele tresti,
Dječak je sam sebe naučio da naljeva do polovice šalice, da ona ne bi prolila, jer se sramila kada bi prolila kavu, a on joj nije dopuštao da se srami pred njim. Koliko te samo volim, Noa. Govorila mu je približivši usne njegovom uhu nakon što bi mu pročitala bajke o vilama, a on samo što nije pao u san. Više nego odavde do neba. Ona nije bila savršena osoba, ali bila je njegova. Dječak joj je pjevao i one posljednje večeri prije nego što je umrla. Njezino tijelo prestalo je raditi, a onda se to dogodilo s mozgom. Kod djeda je obrnuto. Ne snalazim se baš dobro s rastancima. Rekao je dječak. Djed se osmijehnuo tako da su mu usne otkrile sve zube. Imat ćemo mnogo prilike za vježbu. Postaćeš sve bolji. Skoro svi odrasli ljudi koračaju svijetom ispunjeni kajanjem zbog nekog rastanka za koji žele da su bolje izveli i rado bi se vratili kroz vrijeme da to učine. Naš rastanak ne mora biti takav, jer ćeš imati prilike da ga ponavljaš dok ne ispadne savršeno. A kada bude savršen, tada će ti stopala dodirnuti zemlju, a ja ću biti u svemiru. I neće biti nikakvog razloga za strah. Noa je držao starca za ruku, onog koji ga je naučio pecati, i da se nikada ne boji velikih misli, i da gleda u noćno nebo i da razumije da se ono sastoji od brojki. Matematika je u tom smislu predstavljala blagoslov za dječaka, jer se više nije bojao onoga od čega skoro sve ljude hvata jeza. Beskraja. Noa voli svemir, jer nema kraj. On ne umire. To je jedino u njegovom životu što ga nikada neće napustiti. Mlatara nogama i promatra sjajan metal među cvjetovima. Na svim ključevima nalaze se brojevi, djede. Djed se naginje preko ruba i šutke ih promatra. Da, istina je. Stvarno je tako. Zašto? Ne sjećam se. Iznenada zvuči preplašeno. Tijelo mu je tromo, glas tanašan, koža mu je jedro koje vjetar samo što nije izdao. Zašto me tako jako držiš za ruku, djede? Ponovo šapuće dječak. Zato što sve ovo nestaje, Noa. A tebe želim zadržati duže od svega. Dječak klima glavom. Sada i on njega drži jače za ruku. On drži djevojku za ruku sve jače i jače, dok mu ona konačno nježno ne odvoji jedan po jedan prst i poljubi ga u vrat. Ščepao si me kao da sam konopac. Ne želim te ponovno izgubiti. Ne mogu to podnijeti. Ona bezbrižno korača stazom kraj njega. Ja sam tu. Oduvijek sam tu. Sad mi pričaj još o Noji. Ispričaj mi sve. Njemu lice malo pomalo omekšava, sve dok se ne razvuče u osmijeh dok odgovara. Kako je samo narastao. Uskoro će mu stopala dosegnuti do zemlje. Trebaš staviti još kamenja ispod sidra. Kaže ona klimajući glavom. Pluća ga prisiljavaju da zastane i osloni se o drvo. Njihova imena urezana su u koru. Ali on se ne sjeća zbog čega. Sjećanja mi izmiču, draga moja. Kao da pokušavam izvaditi ulje iz vode. Stalno čitam knjigu u kojoj nedostaje stranica, a ta stranica je uvijek baš ona najvažnija. Znam da se bojiš. Odgovara ona i miluje mu obraz usnama. Kud nas vodi ovaj put? Kući, Odgovara ona. Gdje smo to? tamo gdje smo se upoznali.
Nešto dalje je plesni podij na koji si mi ugazio na prste i kafić u kojem sam ti slučajno priklještila ruku vratima. Mali prst je ostao malo nakrivljen i obično si govorio kako sam se vjerojatno udala za tebe samo zato što sam imala grižnju savjesti zbog toga. Nije mi bio važan razlog zbog kojeg si pristala. Samo to što si ostala. Tamo je crkva u kojoj si postao moj. Ondje je kuća koja je postala naša. On žmiri i pušta da ga vodi nos. Tvoji zumbuli nikada nisu mirisali tako jako. Pripadali su jedno drugome više od pola stoljeća. Ona se i posljednjeg dana užasavala istih njegovih karakternih crta kao i prvi put kad ga je vidjela ispod onog drveta. Neke druge je obožavala. Kad bi pogledao ravno u mene s mojih 70, obarao si me s nogu isto kao i kada mi je bilo 16. Kaže ona s osmijehom. On joj dodiruje kožu iznad ključne kosti. Ti mi nikada nisi postala svakodnevnica, draga moja. Uvijek si bila vatra i elektrošok. Ona zubima škaklja njegovu ušnu resicu i odgovara. Tko bi mogao tražiti više? Nitko se i nikad s njim nije svađao kao ona. A prva im je svađa bila o svemiru. Pričao joj je kako je nastao, ali je ona odbila to prihvatiti. On je podigao glas, ona se naljutila, a on nije mogao shvatiti zbog čega, pa je viknula na njega. Ljutim se zbog toga što ti vjeruješ da se sve dogodilo kao slučajnost, a na ovoj planeti živi nekoliko milijardi ljudi i ja sam pronašla tebe, i ako mi kažeš da sam isto tako mogla pronaći bilo koga drugoga, onda više nemam namjeru trpjeti tvoju prokletu matematiku. Stajala je stisnutih šaka. On ju je nekoliko minuta promatrao. Zatim joj je rekao da je voli. To je bilo prvi put. Nikad se nisu prestali svađati i nikada nisu spavali razdvojeni. On je čitav radni vijek posvetio izračunavanju vjerojatnosti, a ona je bila nešto najnevjerojatnije s čim se susreo. Uzdrmala ga je iz korijena. Kad su se uselili u svoju prvu kuću, on je posvetio čitavu mračniju polovicu godine uređenju vrta, koji će biti toliko lijep da će ostaviti bez daha kada dođe svjetlost. Radio je to s upornošću kakvu samo prirodne znanosti mogu usaditi odraslom čovjeku, jer je htio dokazati kako matematika može donijeti ljepotu. Mjerio je sve uglove sunčevih zraka, crtao dijagrame o tome gdje drveće baca sjene, vodio statistiku o temperaturi tijekom dana i noći, optimizirao izbor raslinja. Htio sam da znaš. Rekao joj je dok je u lipnju stajala bosonoga u travi i plakala. Što da znam? Upitala je. Da su jednadžbe magija i da su sve formule čarobne. Rekao je. Sada stoje na putu i stari su. Ona govori negdje u njegovu košulju. A onda si utuvio u glavu svakog proljeća krišom saditi korijander samo da bi me živcirao. On je krajnje nevino raširio ruke. Ne znam o čemu pričaš. Ja zaboravljam stvari, znaš, jer sam starac. Hoćeš reći da ne voliš korijander? Oduvijek si znao da ga prezirem. To je sigurno radio Noa. Tom klincu stvarno ništa ne možeš vjerovati. Smije se on. Ona se pridiže na prste, objema rukama ga čvrsto držeći za košulju i netremice ga promatra. Nikada nisi bio jednostavan, ljubljena moja tvrdoglava svađalice i nikada diplomat. Možda je s vremena na vrijeme bilo prilično lako imati loše mišljenje o tebi, ali nitko, baš nitko mi ne može reći da te je bilo teško voljeti. Pored vrta koji je mirisao na zumbule, a ponekad i na korijander, nalazila se zarasla njiva.
A na nju je, s druge strane živice, neki susjed prije mnogo godina izvukao dotrajali ribarski brodić. Djed je stalno govorio kako u kući ne može raditi na miru, a baka mu je uvijek odgovarala da ni ona nema mira u kući sve dok djed tu radi. Pa je baka na kraju jednog jutra izašla u vrt, zaobišla živicu i počela uređivati kabinu ribarskog brodića kao radnu sobu. Tamo je zatim svih narednih godina sjedio djed, okružen brojevima, proračunima i jednadžbama, jer je to bilo jedino mjesto na svijetu na kojemu je sve bilo logično. Matematičarima je potrebno takvo mjesto. Možda i svim drugim ljudima. Na vanjsku stranu brodića bilo je oslonjeno ogromno sidro. A kada je Ted bio baš mali, ponekad je znao pitati tatu koliko će mu još vremena biti potrebno da ga preraste. Otac se trudio prisjetiti kada se to konačno i dogodilo, a trudio se toliko da mu se cijeli trg zaljulja u glavi. Naučio je lekciju i bio je potpuno drugi čovjek kada se rodio Noa. Kao djed je bio drugačiji nego kao otac. To nije neobično kod matematičara. Kad je Noa upitao isto ono što je nekad pitao Ted, djed je odgovorio: Trebao bi se nadati da se to nikada neće dogoditi. Jer samo onaj tko je niži od sidra smije se igrati u mojoj radnoj sobi kad god hoće. Kad se Noina glava približila vrhu sidra, djed je naslagao kamenje ispod njega, kako nikad ne bi izgubio privilegiju da ga ometaju. Noa je postao tako mudar, draga moja. Oduvijek je i bio, samo je tebi trebalo malo više vremena da to shvatiš. Otprusila mu je ona. Njemu je glas zastao u grlu. Mozak mi se sada skuplja i trg je svake noći sve manji. Ona ga miluje po sljepočnicama. Sjećaš li se što si rekao dok smo bili svježe zaljubljeni? Kako ti je pravo mučenje što moraš spavati? Da, jer san ne možemo podijeliti. Svakog jutra kada bih zatreptao budeći se, svaka sekunda je bila nepodnošljiva dok ne shvatim gdje se nalazim i dok se ne uvjerim da si ti tu. Poljubila ga je. Znam da je sada put do kuće svakog jutra sve duži, ali voljela sam te zato što je tvoj mozak, tvoj svijet oduvijek bio veći od drugih i još ga je puno ostalo. Ne mogu podnijeti koliko mi nedostaješ. Osmijehnula se, dok su joj suze močile njegovo lice. Ljubavi moja tvrdoglava, znam da nikad nisi vjerovao u život poslije smrti, ali moraš znati da se silno nadam da nisi u pravu. Cesta iza nje postala je maglovita, a na horizontu se vidjela kiša. Držao ju je što je jače mogao. Duboko je uzdahnuo. Bože, koliko li ćeš se tek tada svađati sa mnom, ako ćemo se vidjeti na nebu. Netko je ostavio grablje oslonjene na zid. Kraj njih leže 3 male daščice za cvijeće umrljane od vlažne zemlje. Na tlu stoji torba, a iz jedne pregrade u njoj vire naočale. Na jednoj je stoličici zaboravljen mikroskop, na stalku visi bijeli kaput, a ispod njega viri par crvenih cipela. Djed je zaprosio baku tu, kraj fontane, i na sve strane su i dalje njene stvari. Dječak pažljivo opipava čvorugu na djedovu čelu. Jel boli? Pita ga. Ne, nije strašno. Odgovara djed. Mislim iznutra. Jel te boli iznutra? Sve me manje boli. To je ono dobro kod zaboravljanja. Zaboravljaš i stvari koje te bole. I kakav je to osjećaj? Kao da stalno nešto tražiš po džepovima.
prvo gubiš sitnice, zatim i krupnije stvari. Počinje s ključevima, a završava s ljudima. Bojiš li se? Malo. A ti? Malo. Priznaje dječak. Djed se široko osmijehuje. To će držati medvjede podalje od nas. Noa oslanja obraz na starčeve grudi. A kada zaboraviš nekog čovjeka, onda zaboraviš i to da si ga zaboravio. Ne, ponekad se sjećam da sam zaboravio. To je najgora vrsta zaboravljanja. Kao da su te ostavili vani dok traje oluja. Tada se natjeram potruditi još više kako bi se sjetio. Trudim se toliko da se cijeli ovaj trg ljulja. Jesi li zato toliko umoran? Da, ponekad se osjećam kao da sam zaspao na kauču dok je još bio dan. A onda se iznenada probudim i mrak je. Pa mi treba nekoliko sekundi da se sjetim gdje sam. Na nekoliko trenutaka sam u svemiru. Moram žmirkati i trljati oči, pa dopustiti mozgu da napravi još nekoliko dodatnih koraka kako bi se prisjetio tko sam i gdje sam. Kako bi se vratio kući. Taj put svakog jutra postaje sve duži. Put od svemira do kuće. Ja jedrim po velikom i mirnom moru Noa. Nezgodno. Kaže dječak. Da, baš je jako nezgodno. Izgleda da iz nekog razloga prvo nestaju mjesta i upute. Prvo zaboraviš kud si krenuo, zatim gdje si bio i na kraju gdje se nalaziš. Ili možda je i redoslijed obrnut. Čini mi se. Moj liječnik je nešto rekao. Otišao sam kod liječnika, a on je rekao nešto o nečemu, ili sam možda ja nešto rekao. Rekao sam, doktore, ja... Kuckao se po sljepovučnici sve jače i jače. Trg se preokrenuo. Nema veze. Prošaputao je dječak. Oprosti, Noa. Dječak ga je pomilovao po ruci, pa slegnuo ramenima. Ne brini se ništa. Dobit ćeš od mene balon, djede. Da ga imaš tu u svemiru. Balon me neće spriječiti da nestanem, Noa. Uzdiše djed. Znam, ali možeš ga dobiti za imendan, kao poklon. Zvuči nepotrebno. Osmijehnuo se djed. Dječak je klimnuo glavom. Ako ga budeš držao u ruci, značiš da ti je baš prije nego što si otputovao u svemir netko dao balon. A to je najnepotrebniji poklon koji se može dobiti. Jer ne možeš imati baš nikakve koristi od balona u svemiru. I to će te nasmijavati. Djed žmiri. Udiše miris dječakove kose. To je najbolji poklon koji nikad nisam dobio. Jezero blista. Njima se noge klatare tamo amo, nogavice im lepršaju na vjetru. Na klupi se osjeća miris vode i soli. Ne razumije svatko da voda i sol imaju miris, a imaju ih. Samo se morate dovoljno daleko udaljiti od svih drugih mirisa da biste ih osjetili. Morate sjediti nepomično u nekom čamcu i opustiti se dovoljno da imate vremena potpuno se udubiti u neku misao. Jezerima i mislima upravo je to zajedničko. Zahtijevaju vrijeme. Djed se naginje prema Noji i izdiše kao na početku nekog dugog sna. Jedan od njih raste, a drugi se smanjuje. Godine im dopuštaju da se sretnu na sredini. Dječak pokazuje u pravcu ceste na drugoj strani trga. Cesti koja je označena plastičnim trakama i velikim znakom upozorenja.
Što se tamo dogodilo, djede? Djed nekoliko puta trepne, oslanjajući glavu na dječakove grudi. Ta cesta, mislim da je zatvorena. Raspala se na kiši kad je tvoja baka umrla. Sada je preopasna da bi se po njoj razmišljalo, A kuda je vodila? To je bila prečica. Kada bih ujutro krenuo po njoj, uopće ne bi dugo putovao do kuće. Jednostavno bih se probudio i našao se doma. Mumljao je djed kuckajući se po čelu. Dječak je htio još nešto pitati, ali ga je djed prekinuo. Pričaj mi o školi, Noa je slegnuo ramenima. Premalo računamo, a previše pišemo. Uvijek je tako, jer u tim školama i ne znaju za bolje. I ne volim satove glazbenog. Tata me pokušava naučiti svirati gitaru, ali ja to ne mogu. Ne brini se, ljudi poput nas imaju drugu vrstu glazbe, Ja stalno moram pisati sastavke. Učiteljica je jednom tražila da napišemo što smatramo smislom života. Što si ti napisao? Druženje. Djed sklapa oči. To je najbolji odgovor koji sam ikad čuo. Moja učiteljica je rekla da sam trebao napisati duži odgovor. I što si onda učinio? Napisao sam druženje i sladoled. Djed je dugo razmišljao o ovome. Zatim je upitao. Koja vrsta sladoleda? Noa se nasmiješio. Lijepo je kad te razumio. Djevojka i on stoje na stazi. I ponovo su mladi. On se sjeća što je sve prvo vidio na njoj, a te je slike sakrio od kiše što je moguće dublje. Imali su 16 godina i čak je i snijeg bio sretan tog jutra. Padao je lak poput mjehura od sapunice i spuštao se na hladne obraze kao da pahuljama pokušava probuditi nekoga koga voli. Ona je stajala pred njim sa siječnjem u kosi i nije imao kamo. Ona je bila prvo u njegovom životu što nije mogao izračunati. Iako je čitav ostatak tog istog života potom posvetio pokušajima da to učini. S tobom sam uvijek znao gdje sam. Ti si bila moja prečica. Iako nikada nisam imala neki smisao za orijentaciju. Smije se ona. Smrt je nepravedna. Ne, smrt je spori bubanj. Ona mjeri svaki udarac. S njom nema pregovora o vremenu. Lijepo rečeno, draga moja. To sam negdje ukrala. Jedno drugom osjećali su smijeh u grudima, a onda je on rekao. Nedostaju mi sve naše najuobičajenije stvari. Doručak na trijemu, korov u gredicama. Disali su naizmjenično, a onda je ona odgovorila. Meni nedostaje Zora. I to kako je čekala tapkajući na mjestu s druge strane vode, sve nemirnija i nestrpljivija, sve dok više nije bilo moguće zadržati sunce u zaklonu, i kako se razlijevala preko cijelog jezera, stizala do stijena kraj mola i penjala se na kopno. Spuštala toplu ruku na naš vrt, pažljivo nam ulijevala svjetlost u kuću i dozvoljavala nam da zbacimo pokrivače sa sebe i započnemo dan. Tada ti meni nedostaješ, ljubljena moja jutarnja spavalice, tamo mi nedostaješ. Živjeli smo neobično uobičajenim životom. Uobičajeno neobičnim životom. Ona se nasmijala. Stare oči, nova sunčeva svjetlost. I on se još sjeća kako je izgledalo zaljubiti se. Kiša do ovdje nije stigla. Plesali su na prečici dok nije pao mrak.
Ljudi hodaju uzduž i poprijeko po trgu. Jedan magloviti čovjek nagazio je zmaju na nogu, pa ga je ovaj izgrdio. Pod jednim drvetom neki dječak svira gitaru. Melodija je tužna. Djed pjevuši prateći ga. Jedna mlada žena hoda preko trga bosonoga, pa zastaje pomaziti zmaja. Ruke joj se iznenada kreću po njenom crvenom kaputu, otkrivaju nešto u džepovima, nešto za čim je izgleda odavno tragala. Ona diže pogled baš prema Noji, pa se veselo smije i maše. Kao da joj je on pomogao u traženju i želi mu dati do znanja da sad više ne mora, jer je pronašla. I sve je u redu. Na jedan jedini trenutak jasno vidi njeno lice. Ima bakine oči. Onda dječak trepne i ona nestaje. Izgleda kao... Šapuće, Znam. kaže djed i klima glavom. Njegove ruke pretražuju džepove, a onda ih podiže i prstima lupka po sljepovočnicama, kao po kutiji s grožđicama. Kao da pokušava odvojiti neki dio prošlosti tamo unutra. Da, ona. To je tvoja baka. Bila je mlađa. Nikada je nisi vidio kao mlađu, ali ona je imala najsnažnije osjećaje koje sam ikad vidio kod nekog ljudskog bića. Kad bi se naljutila, mogla je rastjerati pun kafić odraslih ljudi. A kada je bila sretna, tome se nije moglo odoljeti, Noa. Bila je prirodna sila. Sve ono što jesam potječe od nje. Ona je bila moj veliki prasak. Kako si se zaljubio u nju? Pita dječak. Djed spušta jednu šaku na svoje koljeno, a drugu na dječakovo. Mislim da se izgubila u mom srcu. Nije mogla pronaći izlaz. Tvoja baka je oduvijek imala loš smisao za orijentaciju. Mogla se izgubiti i na pokretnim stepenicama. Uslijedio je njegov smijeh, pucketav i krckav, kao da je dim od suhih drva u njegovom želucu. Zagrlio je dječaka. Nikada se u životu nisam zapitao kako sam se ja zaljubio u nju. No. Samo obrnuto. Dječak gleda ključeve na zemlji, trg i fontanu. Podiže pogled prema svemiru i ako samo ispruži prste, može ga dodirnuti. Mek je. Kad on i djed pecaju, mogu satima ležati sklopljenih očiju na dnu čamca i ne reći ništa jedan drugome. Dok je baka bila ovdje, uvijek je ostajala kod kuće. Ako bi je netko pitao gdje su joj muž i unuk, ona bi rekla: U svemiru. on im je pripadao. Umrla je jednog jutra u prosincu. Cijela kuća mirisala je na zumbule, a dječak je plakao cijeli dan. Navečer je ležao na leđima u snijegu, u vrtu kraj djeda i promatrao zvijezdano nebo. Pjevali su baki, obojica, pjevali su svemiru. To su otad radili skoro svake večere. Ona im je pripadala. Bojiš li se da ćeš i nju zaboraviti? Pita dječak. Djed klima glavom. Jako. Možda bi jedino mogao zaboraviti njenu sahranu. Predložio je dječak. Što se samog dječaka tiče, on bi jako rado zaboravio sahrane. Sve sahrane. Ali djed odmahuje glavom. Ako zaboravim sahranu, zaboravit ću zbog čega ju ne smijem zaboraviti. To zvuči malo zbrkano. Život je ponekad takav. Baka je vjerovala u Boga, ali ti nisi. Hoćeš li ipak smjeti otići na nebo kada umreš? Samo ako nisam u pravu. Dječak se ugrizao za usnu i obećao.
Ako je budeš zaboravio, ja ću ti pričati o njoj, djede. I to će biti prva stvar svakog jutra. Prvo ću ti pričati o njoj. Djed mu je zagrlio ruku. Pričaj mi da smo plesali, Noa. Pričaj mi da je, kada se zaljubiš, to kao da ne znaš kud bi s nogama. Obećavam. I pričaj mi da je mrzla korijander. Pričaj mi da sam imao običaj konobarima u restoranima pričati kako je ozbiljno alergična. A kada bi me pitali je li to stvarno moguće kada je u pitanju korijander, govorio sam im, vjerujte mi, ozbiljno je alergična i može umrijeti ako je poslužite korijander. Njoj to uopće nije bilo zabavno, tako mi je govorila, ali se krišom smijala kad je mislila da je ne vidim. Znala je reći da korijander nije začin, nego kazna. Nasmijao se Noa. Djed je klimnuo glavom, žmirnuo u pravcu vrhova drveća i duboko udahnuo miris lišća. Zatim je prislonio svoje čelo na dječakovo i zatražio. Noa, obećaj mi još nešto. Dakle, samo još ovo. Kada dovedeš rastajanje do savršenstva, moraš me napustiti. Bez osvrtanja. Živi svoj život. Užasno je kada ti nedostaje netko tko je i dalje tu. Dječak je razmišljao dugo. Onda je rekao. Ali ima nečeg dobro u tome što ti je mozak bolesan. Sada ćeš biti jako dobar u čuvanju tajni, a to je baš važno kad si djed. Djed je klimnuo glavom. To je točno. Što si ono rekao? Obojica su se široko osmijehnula. A mislim da se ne moraš bojati da ćeš zaboraviti mene. Zaključio je dječak poslije malo promišljanja. Stvarno? Uglovi dječakovih usta skoro su dodirnuli ušne resice. Ne, jer ako me budeš zaboravio, imat ćeš me priliku ponovno upoznati, a to će ti se svidjeti. Jer ja sam zapravo baš super lik za upoznavanje. Djed se nasmijao tako da se trg zaljuljao. Ništa mu ne bi pričinilo veće zadovoljstvo. On i ona sjede u travi. Ted je jako ljut na mene, draga moja. Nije on ljut na tebe, ljut je na svemir. Ljut je zbog toga što je tvoj neprijatelj jedan od onih neprijatelja protiv kojih se nije moguće boriti. Ovo je prevelik svemir da bi se na njega ljutio. I onda tom gnjevu nema kraja. Volio bih da je Da više sliči na tebe. da manje sliči na mene. Da je manje ljut. Jest, ali je tužniji. Sjećaš se kad je bio mali i pitao te zašto ljudi putuju u svemir? Da, rekao sam da je to zato što su ljudi rođeni biti avanturisti i da moramo istraživati i otkrivati jer nam je to u prirodi. Ali vidio si da se uplašio pa si zatim dodao: Tede, mi ne putujemo u svemir zbog toga što se bojimo izvanzemaljaca. Putujemo zato što se bojimo da smo sami. Strašno je velik taj svemir da u njemu budeš sam. Tako sam rekao. To zvuči baš pametno. Sigurno si to ukrao od nekoga. Sigurno. Ted možda sad isto to govori Noji. Noa se nikada nije bojao svemira. To je zato što je Noa kao ja, on vjeruje u Boga. Starac je legao na leđa u travu i osmijehnuo se drveću. Ona je ustala i prošla pored živice, duž zidova ribarskog brodića, pažljivo ih milujući. Nemoj zaboraviti staviti još kamenja ispod sidra. Noa baš brzo raste. Podsjetila ga je. U sutonu je kabina ribarskog brodića, prostorija u kojoj je tolike godine radio, izgledala tako sitno.
iako su u nju stale njegove najkrupnije misli. Lampe su i dalje visile na mjestu, a okačio ih je zbrda zdola s vanjske strane kako bi Noa uvijek mogao doći ako se u kući probudi iz noćne more i potreban mu je njegov djed. Bilo je tu zelenih, žutih i ljubičastih lampi u kaotičnoj zbrci, kao da se djedu jako žurilo na zahod dok ih je vješao, samo da bi se Noa nasmijao kada ih ugleda. Jer nećeš se bojati proći kroz mračni vrt ako se pritom smiješ. Legla je pored njega i uzdahnula, dodirujući svojom kožom njegovu. Ovdje smo izgradili naš život, baš sve. Eno staze na kojoj si učio Teda voziti bicikl. Usne su mu skoro iščezle među zubima dok je priznavao. Ted je sam naučio voziti bicikl. Baš kao što sam ja naučio svirati gitaru kad sam mu rekao da se prestane igrati s njom i umjesto toga ode napisati domaću zadaću. Bio si zauzet čovjek. Prošaputila je ona, a svaka riječ joj je bila ispunjena kajanjem, jer je znala da nosi u sebi istu krivnju. A sada je Ted zauzet čovjek. Rekao je on. Ali svemir vam je dao Novu. On je most između vas. Zato i dobivamo priliku razmaziti naše unuke. Dok to radimo, u stvari molimo našu djecu za oprost. A kako ćemo izbjeći da nam djeca to zamjere? To ne možemo. Nije to naš zadatak. Osjećao je svaki svoj udah između grla i grudi. Svi su se uvijek čudili kako me podnosiš, draga moja. Ponekad se i ja pitam isto. Koliko mu je samo nedostajao taj njen hihot, koji kao da je osjećao cijelim tijelom sve do nožnih prstiju. Ti si bio prvi dečko koga sam upoznala, koji je znao plesati. Pomislila sam kako bi najbolje bilo iskoristiti tu priliku, jer tko zna koliko se često naiđe na takve dečke. Žao mi je zbog onoga s korijanderom. Uopće ti nije žao. Ne, u stvari mi nije nimalo žao. Ona je u tami pažljivo pustila njegovu ruku, ali je i dalje čuo njen glas u uhu. Ne zaboravi staviti kamenje pod sidro i pitati Teda za gitaru. Sad je prekasno. Tada mu se ona nasmijala u mozgu, u cijelom njegovom tijelu. Ljubavi moja tvrdoglava, nikada nije kasno pitati sina o nečemu što voli. Počinje kiša. I posljednje što je stigao bilo je doviknuti kako se i nada da je bio u krivu. Da se tome nada baš od sveg srca. I da će se ona nastaviti svađati s njim i na nebu. Jedan dječak i njegov otac idu kroz hodnik, a otac nježno drži dječaka za ruku. Sasvim je u redu ako se bojiš, Noa. Nema potrebe toga se sramiti. Ponavljamo. Znam, tata, budi bez brige. Kaže Noa i povlači hlače kada mu počnu spadati. Malo su prevelike, a to je bila najmanja veličina koju su imali. Morat ću ih suziti kad dođemo doma. Obećava otac. Je li djeda boli? Želi znati Noa. Ne, nemoj se brinuti. Samo je pao u čamcu. Zato ima ranu na čelu. Izgleda gore nego što stvarno jest. Ne boli ga, Noa. Mislio sam iznutra. Boli li ga iznutra? Na to otac polako izdiše kroz nos sklopljenih očiju, a korak mu se usporava. To je komplicirano za objasniti, Noa. Noa klima glavom i jače mu steže ruku. Ne boj se, tata, to će držati medvjede podalje. Što to? Mislim na to što sam se u piške u vozilu hitne pomoći. To će držati medvjede podalje. U tu hitnu pomoć medvjedi godinama neće ni zaviriti. Noin otac se nasmijao, a to zvuči kao udaljena tutnjava. Noa to obožava.
Očeve velike šake pažljivo drže njegove male. Samo moramo biti pažljivi, razumiješ? S tvojim djedom. Njegov mozak, razumiješ, Noa, on će sada ponekad raditi sporije nego što smo navikli. I sporije nego što je djed navikao. Da, sada će put do kuće svakog jutra biti sve duži. Otac čučne kraj njega i grli ga. Drago moje pametno dijete. Koliko te samo volim, Noa. Više nego odavde do neba. Što možemo učiniti da pomognemo djedu? Dječakova majica upija očeve suze. Možemo ići tim putem s njim. Možemo mu praviti društvo. Sišli su dizalom do parkinga bolnice, pa otišli do auta držeći se za ruke. Uzeli su zeleni šator. Ted i njegov otac ponovo se svađaju. Ted ga moli da sjedne, a otac mu odgovara bijesnim murlanjem. Danas nemam vremena učiti te voziti bicikl, Tede. Rekao sam ti već, moram radit. U redu je, tata. Znam. Vragu, samo želim sve cigarete. Reci, gdje si mi sakrio cigarete? Grmi otac, Prestao si pušiti prije mnogo godina. kaže Ted. Ma što ti znaš o tome? Znam, zato što si prestao pušiti kad sam se ja rodio, tata. Zure jedan od drugog i napeto dišu. I dišu, i dišu, i dišu. To je taj vječni gnjev kad ste ljuti na svemir. Ja, Mumlja djed. Ted drži svoje krupne šake na njegovim mršavim ramenima, a djed mu dodiruje bradu. koliko si samo narastao, Ted. Tata, slušaj me. Noa je sada tu. On će sjediti s tobom. Ja idem u auto po još neke stvari. Djed klima glavom i naslanja svoje čelo na Tedovo. Moramo uskoro kući, dečko moj. Tvoja mama nas čeka, sigurno se već brine. Ted se grize za usno. Da, tata. Još malo. Još samo malo. Koliko si sad visok, Ted? 1,87 m, tata. Morat ćemo staviti još kamenja ispod sidra kad se budemo vratili kući. Baš prije no što je Ted stigao do vrata, djed ga upita ima li kod sebe gitaru. Ima jedna bolnička soba na kraju jednog života, a nasred te sobe netko je podigao zeleni šator. U njemu se budi jedan čovjek, sav zadihan i preplašen, ne zna gdje se nalazi. Pored njega sjedi jedan mlađi čovjek i šapuće. Ne boj se. Čovjek se pridiže u vreći za spavanje, grli svoja drhtava koljena i plače. Ne boj se. Ponavlja mu mlađi čovjek. Balon udara u svod šatora, a konopac dodiruje vrhove čovjekovih prstiju. Ja ne znam ko si ti. Šapuće on. Mlađi čovjek ga miluje po podlaktici. Ja se zovem Noa. Ti si mi djed. Ti si me naučio voziti bicikl na cesti blizu tvoje kuće. Volio si moju baku toliko da ti je bilo tijesno u vlastitoj koži. Ona je mrzila korijander, ali tebe podnosila. Zakleo si se da nikad nećeš prestati pušiti, ali si ipak prestao kad si postao otac. Bio si u svemiru, jer si rođeni avanturist. A jednom si otišao kod svog liječnika i rekao mu: Doktore, slomio sam ruku na 2 mjesta. A doktor je odgovorio: onda vam zaista ne savjetujem da ubuduće idete na ta mjesta. Djed se na to nasmiješi, ne pomičući usne. Noa mu stavlja konopac od balona u ruku i pokazujemo kako on drži drugi kraj. Mi smo u šatoru isto kao onda kad smo spavali kraj jezera, djede. Sjećaš se?
ako vežeš ovaj konopac oko ručnog zgloba, moći ćeš držati balon. I kada budeš zaspao, a kada se uplašiš, trebaš samo povući konopac i ja ću te dovući nazad. Svaki put. Djed polako klima glavom i začuđeno ga miluje po obrazu. Izgledaš mi drugačije, na. Kako ti ide u školi? Jesu li nastavnici sada bolji? Da, djede. Nastavnici su bolji. Ja sam sad jedan od njih. Nastavnici su sada super. To je dobro, na. Veliki mozak nikad nije moguće zauzdati. Šapuće djed i zatvara oči. Svemir pjeva ispred bolničke sobe. Ded svira gitaru, a djed pjevuši uz glazbu. Preveliki je to svemir da se na njega naljutiš i predugi život za druženje. Noa miluje svoju kćer po kosi, a djevojčica se okreće prema njemu u svojoj vreći za spavanje, ne budeći se. Ona ne voli matematiku, već riječi i instrumente, kao njen djed. Njene noge će uskoro moći dodirnuti zemlju. Spavaju poredani u nizu. Šator miriše na zumbule i nema nikakvog razloga za strah. Slušali ste audio knjigu Svakog jutra put do kuće, sve je duži. Pisac Fredrik Backman. Snimali, obrađivali, editirali Quintus audio knjige. A osim mene, ovu posebnu malu knjigu snimali su dvojica prijatelja, moj nećak, moja teta i moj tata. I neizmjerno sam im zahvalan i ponosan na naš rad. Budući da sam ih opskrbio samo kavom, kakaom, kiflicom i, kako bi Noa rekao, druženjem, siguran sam da će im biti drago čuti nešto i od vas. Pa ako imate slučajno komentara, potičem vas, slobodno pišite ispod ili na društvenim mrežama. A ako vi ili netko od vaših bližnjih boluje od nekog oblika demencije ili na to sumnjate, malo sam istražio i postoji jedna lijepa stranica demencija.net, gdje osim generalnih informacija možete pronaći i grupe za podršku. Ukoliko želite, možete nas počastiti kavom, link je u opisu, a tamo su i sve ostale informacije. Hvala vam na slušanju i čujemo se u idućoj audio knjizi.